O Bitcoinu i kriptovalutama ste, vjerujem, velika većina od vas čula, a ako niste, zavisno kad gledate ovaj video i kad budete gledali ovaj video, tek ćete možda da čujete o tome. Međutim, najveći problem zapravo ljudima i na tržištu je ok, ali kako zapravo da ja recimo kupim ili prodam taj Bitcoin, recimo i te ostale kriptovalute, kako da ja kupim to nešto se nalazi u računalu, znači budući da je na neki način Bitcoin i kriptovaluta, znači digitalni novac, nešto što ne možemo opipati, ali ima neku znači vrijednost. Upravo u ovom videu ja ću znači podijeliti sa vama svoje kratko iskustvo kako ja recimo, kako sam prodao Bitcoin, nešto Bitcoin novčića, ali naravno čim imate opciju da prodate nešto, znači neko s druge strane kupuje. Tako da se ovaj video zapravo može navesti kako kupiti ili prodati Bitcoin, znači iako ću ja demonstrirati vam kako ukratko kako sam prodao Bitcoin novčiće i automatski recimo, odnosno nije automatski nego u nekih 50 minuta od zahtjeva, znači kako sam prodao, odmah sam dobio i novac na račun, znači kojeg onda mogu da isplatim i tako dalje. E sad ono što je najveći problem sa ovom platformom, znači budući da se zove Local Bitcoins, kao što vidite, znači na neki način to je platforma koja je dizajnirana da kupujete Bitcoin ili prodajete Bitcoin i ostale kriptovalute u svom recimo nekom lokalnom području, grad ili država. Recimo u mom slučaju ja sam prodao Bitcoin osobi ili osobama koje su unutar znači moje zemlje Bosne. E sad znači problem je da li kad vi budete testirali ovu platformu za sebe, da li će biti opcija da kupite ili prodate, ali naravno to je opcija koju ćete sam testirati i vidjeti da li imate mogućnost da kupite ili prodate Bitcoin. A naravno u deskripciji ispod ovog videa također ostavit ću neke prateće linkove od drugih sličnih platformi gdje možete kupiti ili prodati Bitcoin i kriptovalute. Tako da sad idemo do mog laptopa gdje ću vam ukratko samo pokazati da vidite kako to jednostavno izgledalo, znači kako sam prodao svoje Bitcoin novčiće. Odnosno konkretno recimo ja sam prvo, da vam još malo proširim vidike, znači isplatio novac sa svog jednog projekta Hashinget Space, znači skroz druga je kriptovaluta Asimi, onda sam Asimi razmijenio na mjenjačice za Bitcoin, a onda sam Bitcoin prodao na ovoj platformi i dobio svoj novac, odnosno razmijenio ga za stvarni novac i dobio novac na svoj tekući račun u banci. Tako da idemo do mog laptopa gdje ću vam pokazati ukratko tome. Naravno, ako imate neki pitanja, nesnoća, slobodno piše dole u komentarima. Također, ako već niste, pretplatite se na moj kanal kako biste pratili nove nadolazeće klipove iz područja online zarade, Bitcoina, kriptovaluta i naravno ostali savjeti, trikovi, treninzi u vezi online zarade poduzetništva. Let's go! Ok, čao društvo, prijatelji, pratitelji, evo nas u ovom, naravno, kao inače, vizualnom dijelu videa gdje ću vam pokazati kako zapravo, kako sam ja tu prodao Bitcoin novčiće i, naravno, dobio stvarni novac na svoj tekući račun. Znači, kao što rekao, platforma se zove Local Bitcoins i tu možete prodavati ili kupovati Bitcoin, znači, u svojim lokalnim područjima, znači, recimo, Balkan ili, recimo, općenito, država ili grad u kojem ste. Jako jednostavno, ono što prvo trebate, naravno, napraviti vaš besplatan nalog. Ja ću sada ulogovati, naravno budući da sam već napravio nalog i pokazati vam samo ukratko kako to izgleda. Znači idemo, znači ja ću vam pokazati samo kako je to izgledalo. Prvo idemo ovdje na opciju wallet, znači kao što vidite ostalo mi je nešto sitno i transaction, kao što vidite znači, evo ga recimo, ja sam send bitcoin, znači prodao sam ovoliko, sad ću vam pokazati koliko je to. Pokazat ću vam znači 0.0275, sad ćemo vidjeti, to je znači 142 dolara. Znači to sam ja, kao što vidite, Bitcoin sell, Bitcoin prodao ka inženjeri i tako dalje. I osoba mi znači, ili osoba koja god u pitanju, odmah mi je poslao novac na račun koji mi je naravno dostupan kroz pola dana i tako dalje. Evo ga, znači 14.4. to jest u nedelju, oko 17.30, a odmah sam dobio novac. Na oko 17.55, znači kroz nekih 10 minuta sam dobio novac na račun. E sad ću, znači, vidjet ćete tu negdje sliku od moje banke gdje vidite tu uplatu, znači upravo ovih 140 dolara pretvoreno u marke, koliko je znači 220, 230 maraka i to je znači taj stvarni novac kojeg sam dobio u zamjenu za Bitcoin novčiće koje sam prodao. Sad ću vam pokazati kako ide opcija ako želite prodati. Idemo ovdje na sell bitcoins, jako jednostavno sve, znači malo vam treba engleskog čisto da
naravno snađete se na sajtu. Znači ako prodajete Bitcoin, vidjet ćete dosta opcija koje su vam ponuđene. Evo ga, znači kao što vidite u meni za Bosnu i Hercegovinu imam baš dosta opcija, mogu čak da prodam nekome kao što vidite u Zagrebu, Novi Sad i tako dalje. Evo recimo da ovoj osobi sam već prodao, znači to je ta osoba inženjer, kao što vidite ovdje ima jako dobar rating i recimo da želim opet da njemu prodam, što ću to učiniti idući dana, idemo u opciju na sell i jako jednostavno, znači pored desne strane vam piše sve što trebate upisati, ovdje upišete koliko želite prodati, recimo da ja želim, hajde recimo 0.1, to je znači nekih, samo da vidimo, 0.1, 500 dolara, to je znači 840 maraka pretvorno mom, znači koliko sam skontao nekih možda 2-3 dolara provizije uzmeju, što nije baš ništa i jako, jako dobra opcija. Evo ga, znači ovo, kad upišete koliko želite da prodate ili koliko imate ovdje na računu, znači obavezno treba da imate taj novac kojeg prodajete ovdje dostupan na računu, a ovdje gdje vam piše kontakt message upravo ćete upisati ove sve podatke, znači upišete ovdje pozdrav, ovo su moji podaci, znači ime, prezime, transakcijski broj tekućeg računa na kojeg ćete primiti novac, naziv banke gdje vam se nalazi račun, adresa i grad. I onda upišete ovdje send trade request i znači odmah će vam skinuti te bitcoine koje želite prodati, znači skinut će vam ih ovdje sa balansa, a ta osoba kojoj ste prodali bitcoin odmah će vam odmah kroz 5-10 minuta uplatiti novac na račun. Tako sam ja znači sve uradio, osoba mi je kroz 10 minuta poslala novac na račun. I ovdje vidite također ako imate nekih pitanja, nejasnoća, slobodno imate znači kontakt broj kojeg možete, kojem se možete javiti i u slučaju da ne vjerujete tako dalje. Znači moja preporuka, znači prije nego što pokušate ili testirate da prodate, znači obavezno provjerite samu osobu, znači korisnika, da li je pouzdan za prodaju ili kupovnu, zavisno šta radite, jer naravno ne možete sad prodati nekom neznancu i možda vam on ne dostavi novac tako dalje. Tako po meni, znači ova osoba koju sam prodao je jako pouzdana, ima već dosta transakcija, dobar rating i tako dalje. Znači proces je bukvalno jako jednostavan gdje u nekoliko minuta možete i da prodate svoje bitcoine i dobijete novac na vaš tekući račun. Kažem, ne znam, u zavisnosti od države u kojoj ste, da li ćete i vi imati opciju da odmah možete prodati ili recimo unutar neke, iz neke druge države da vam pošalju, ali kažem, jako, jako jednostavno. Evo, neću sad trenutno da mi se učita, ali ok, mislim da ste shvatili poentu, to je ono što sam i uradio i kako sam zapravo dobio ovaj stvarni novac u zamjenu za bitcoine koje sam prodao. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa, ukoliko imate još nekih pitanja, ponavljam, nejasnoća, slobodno pišite u komentarima. Mi se vidimo u narednim videoklipom, do tada, čao i sve najbolje.